Sastanak oporbe je završen. Tražili su da se potpiše, da se uputi predsjedniku Republike da sazove izvanrednu sjednicu Sabora. Socijaldemokrati su bili stava kao i što je bio Domovinski pokret, ali su oni potpisali, Domovinski pokret nije potpisao prema predsjedniku Republike. Nećemo se klanjati nikome. Da je predsjednik Republike državnik, jučer bi bila izvanredna sjednica Sabora sazvana. Znači, on bi u petak, kada je bilo zadnje zasjedanje Sabora, da predsjednik Republike ima stav, ima čvrstinu, on bi je jučer sazvao i bila bi jučer izvanredna sjednica Sabora. Domovinski pokret iz tog razloga nije potpisao, opozicija to vrlo dobro zna. Ako budu trebali potpisi, Domovinski pokret da se skupljaju od saborskih zastupnika, Domovinski pokret će potpisati, znači kao i svi drugi oporbeni klubovi, to što smo se i dogovorili. Ali zašto sam to napravio? Pa da privučem pažnju malo medijima. Evo, iz tog jednog razloga. Znači, mi jesmo za rasvjetljavanje i plinske afere, mi jesmo za okončanje štrajka službenicima, ali da im se ispune njihovi zahtjevi. I ovim putem im šaljem poruku, ne bojte se, ne mogu vas zamijeniti sa Nepalcima i ostalom radnom snagom koju uvoze za građevinske radnike i za ovo. Vas ne mogu zamijeniti, vi ste stup koji drži jedan dio sudstva. Ali u ovom trenu, dok smo mi tu sjedili u 10 sati, predsjednik Domovinskog pokreta je imao tiskovnu u Slavoniji. U Slavoniji se ovo događa. U Slavoniji je svinjska kuga, širi se na 3 županije. Nitko o tome ne govori. Pa nije bilo niti na oporbenom od zastupnika. Bićemo ljudi gladni na jesen. Em je urod pšenice nije kakav je bio. Ječam je 50% od prošlogodišnjega i sad nam se događa ovo, proširuje se i na Brodsko-posavsku županiju i Domovinski pokret. U svim županijskim skupštinama imamo vijećnike, će danas tražiti izvanredno zasjedanje županijskih skupština da se riješi ovo što se događa u Slavoniji. To ostaje ispod radara. I plinska afera puno košta. Vidjeli smo da su izračunali da bi bilo za povećanje plaća djelatnika sudova do kraja godine koliko je nestalo novaca u plinskoj aferi. Ali ovo što se događa u Slavoniji, dobit ćemo još veću pustoš. Još veću pustoš. Znači, cijele farme se ubijaju svinje i zdrave i koje nisu bolesne. Zašto to rade? Nek neko da odgovor, nek stane pred novinare i pred hrvatsku javnost i nek daju odgovore zašto se to radi po Slavoniji i da kažu kako će obeštetiti te ljude gdje im uđu u dvorišta sa policijom i veterinarima i, kaže, pobijaju svinje, kamionima ih s onim voze na otpad. Može to biti, da rekli ste da niste odlučili potpisati kao i da ste imali isti stav kao socijaldemokrati. Dva pitanja, da li to znači da se otvara neki prostor za dublju suradnju sa socijaldemokratima? Ma nikakva dublja suradnja sa socijaldemokratima ili sa bilo kim. To mi komuniciramo s kim pregovaramo za predstojeće izbore. Znači, ovo apsolutno nema ništa s tim. Ovo jednostavno nisam potpisali, Domovinski pokret nije potpisao, iz tog razloga što je predsjednik Republike kukavica. Da je državnik, on bi sazvao sjednicu Sabora, ne bi čekao formalnost, će potpisati neki klub ili neće. Njemu to ne treba zakonski, njemu to apsolutno ne treba. Prema tome, da je on to htio, on bi to jučer sazvao. Samo kupuje vrijeme s tim. Kupuje vrijeme, odlači kao što i Andrej Plenković odlači. Nestoje tjedan dana, Andreja Plenkovića nema. Mi smo da se raščisti afera i plinska, da se prekine štrajk djelatnica i da im se udovolji njihovim zahtjevima. Mi smo s tim i upozoravali sam, i ja sam ovdje upozoravao pred Bačanskom pločom, da se riješi pitanje VSOE, da se mnoga otvorena pitanja riješe. Nek se dva ega spuste, nek sjednu i nek rade. A ne da prijete praznom puškom. Sjetimo se Zorana Milanovića da će blokirati Finsku i Švedsku, da ako ne bude se ispuno. Što je bilo od toga? Ništa. Pa nije bilo ni od toga ništa da će zabraniti onome Bači da ulazi na vojno učilište. I od toga nije bilo ništa. E tako i ovo. Htjeli smo ga prokazati. Ako si
Baja, ako si ono što čeg se predstavlja, što mi u Slavoniji rekli, što čekaš, mogo si u petak odmah napraviti obraćanje javnosti, reći sazivam izvanrednu sjednicu Sabora zbog plinske afere i zbog štrajka u sudstvu. Nije to napravio. Ovi naši potpisi, ovo što danas oporba bila, ovo je zapravo ništa. Rekao sam, Klub socijaldemokrata ima stav isti kao i Domovinski pokret, ali sa njima, jasno vam je da mi nemamo ništa, nismo se u dogovoru kako bili. Ali oni su to potpisali radi kolegijalnosti. Ja nisam potpisao, Domovinski pokret nije potpisao, da bi mogao ukazati na ovo što se događa u Slavoniji. Ima li ovo veze sa onim što je izjavljivao vaš politički tajnik Mario Radić, a to je da Most napada Progresivno društvo i Domovinski pokret? Je li to razlog također zašto niste ovo potpisali? Nije ovo razlog, ali to nažalost i dio oporbe koristi gdje pokušavaju nas uvući u tu cijelu priču. Od početka smo bili transparentni i jasni. Kriv je ministar gospodarstva, kriv je Barbarić u HEP-u, krive su sve agencije koje ovome, po meni je, ovo govorim svoje osobno mišljenje, najmanje kriv, ali treba istražiti, treba ispitati. Onaj ko je kupovao plin, meni sad neko ili vama, gospodine Domagoj, da ponudi Mercedes za 1 euro, pa vi bi ga kupili. Pa ne bi baš 1 euro, bojao bi se što se krije. Ne bi se ja bojao ako sam ga platio, pošto nije platio ga preko računa, ja ga stvarno se ne bi bojao, nek se boji onaj ko mi ga je prodao. Nek se on boji koga je prodao. Recite malo, mene malo zanimalo vezano za to svinje, rekli ste da ubijaju i zdrave i bolesne. Mislite da možda postoji to nekakav politički interes to? Pa nažalost bojimo se da postoji, da se ide na totalno upropoštavanje Slavonije. Ivan Penava, predsjednik Domovinskog pokreta, u ovom trenu je održava presicu u Vinkovcima. Puno više ćete saznati iz njegove presice. Mogu se još pitati za ministra Fuksa, jeste vidjeli možda ovaj pregled preko reda na traumi, kako se to čini, je li trebao ići tako ili... Pa to je normalno za njih, što se mi iščuđavamo, pa to je normalno, sjetite se cijepljenja, kad je bilo da su trčali svoje vodili preko reda, pa mislim, što se mi čudimo nečemu, ne čudimo se više ni milijardi kuna da se izvuče iz INA-e, ne čudimo se plinskoj aferi, ne čudimo se mi više ničemu, ali nam je stalo do Slavonije koja je stvarno, po svim pokazateljima, dvije slavonske županije su prve po iseljavanju, poslije ovakvih, sad što se događa, svinjske kuge, bojimo se da će Slavoniju još 20-30% mladih napustiti. To je veliki problem i to smo htjeli ukazati i kažem, zato sam stao prvi pred vas novinare da vam kažem. Ako oporba sljedeći tjedan bude tražila potpise saborskih zastupnika da vidimo ko je od većine za da se sazove izvanredna sjednica ili bilo je neki signala da bi kao i neki potpisali, ako svi oporbeni zastupnici potpišu, Domovinski pokret će dati svoje potpise za izvanrednu sjednicu sada. Koga je to signala iz vladajućeg? Pa nacionalne manjine, nešto je govorio i Pupovac, govorio je i Hrebak, ako ste pratili, govorili su malo svi nešto važu, pa ćemo ih onda staviti na čisto da vidimo jesu li oni za to ili nisu. Domovinski pokret je. Evo. Ma stvarno ne znam o PPD-u ništa, osim znam da je firma koja radi sa plinom, naftom i svim ostalim, isto što znate i vi, ali smo vidjeli na odboru onome da nije jedini PPD kupovo, kupovali su druge firme. Najveći, ali evo danas je najbolje ko će račiti tu aferu, danas vidimo da je jedan tjednik izbacio, da je DORH došao do saznanja. Neće riješiti ni saborski zastupnici, niti predsjednik Milanović. Ja mislim i to bi u normalnoj državi trebalo da riješi DORH i da vidi ako je bilo nepravilnosti da ljudi odgovaraju. Zvali se oni kako god se zvali i kakve god imena imali ili kako god koji ministar bio kriv, a po nama je na vrhu piramide Andrej Plenković. A tako i za firme koje su kupovale. Ako je bilo kriminala, izvolite, procesuirajte, nek odgovaraju. Mi s tim problem nemamo.